Danas je još jedan Mubarak dan u ovim sivim danima u kojima stalno slušamo o bolestima, umrlima i nesrećnima. Danas je ispunjen još jedan san porodici čiji je jedini san bio krov nad glavom. Hajrat je u rekordnom roku završio kuću. Naime, za 6 mjeseci završena je kuća porodici Škrijelj i danas je useljenje. U ovoj porodici je 5 članova, otac, majka i 3 maloljetne djece. Evo, danas je vrlo lijep dan, sretan dan, sunčan dan, mubarez dan. Evo danas, hvala Allahu Dželešanu, useljavamo još jednu porodicu. Ovo je selo Boroštica, opština Tutin. Na poziv mojeg velikog prijatelja, bapa Beca, on me pozvao prije pola godine i rekao mi je da ova porodica živi u vrlo teškim uslovima. Ovdje faktički skoro ništa postojavalo nije. Krenuli smo sa izgradnjom. I evo, hvala Allahu Dželešanu koji što vidite da je kuća ukrovljena. Urađen je cijeli sprat, prozori, vrata, okrečeno, kuhinski elementi su tu, kauči, kupatilo, sve je urađeno novo. Hvala dragom Allahu Dželešanu koji nam je dao mogućnost da i ovu porodicu danas usrećimo, porodicu Škrijelj ovdje iz Boroštice. Da nije bilo možda ove pandemije, mi bi ovo i ranije završili, ali nažalost, evo na i dan danas i u velikom jeku svijetu, ali i u ovim teškim danima za naš narod, nažalost i cijeli svijet, mi gledamo da usrećimo ljude, da dođu do krova nad glavom. I evo danas je ovdje veliki dan, kao što sam rekao, za nas, za porodicu Škrijelj, koji 5 članova živi u ovoj kući. Ja molim Boga dragog da u Kabuli svima koji se odazvali našoj ovoj hajli akciju, molim Boga dragog da im u Kabuli, da im podari svaki hajr, svaku sreću, jer ovo je pešter, evo i danas je malo hladno vrijeme, međutim, nadati se svaki dan da ovdje ili počne kiša, ili vjetar, ili snijeg, a eto, hvala Bogu dragom, ova porodica je zbrinuta. Mi smo ovu kuću započeli i na vrijeme završili, zahvaljujući se donatorima koji nisu ostali ravnodušni na priču porodice Škrijelj. Pozivamo vas da se priključite i našim ostalim akcijama i da zajedno budemo prozvani na sudnjem danu kao oni koji su usrećili druge, pa je Allah zavolio još na ovom svijetu. Donijeli na useljenje za kuću ova sahat, pa bujrum negdje tu stari ga. Aha. Nek bude sa hajrom, sa srećom. Blago bi.